večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić, ovo je Dnevnik N1 televizije. Kriminalistička istraga pokazala da je jedino u slučaju mineralne vode u riječkom kafiću bila opasna tekućina, vjerojatno deterđent ili sredstvo za čišćenje. Svi ostali sporni uzorci su ispravni. Samo kod pacijenta u Rijeci potvrđena je uzročno-posljedična veza s pićem koje je konzumirao. To je sad supstrat kriminalističke obrade, kao što se može raditi o podmetanju, isto tako se može raditi o greštici, nenamjernoj greštici. U Dnevniku još pogledajte. Nakon što je prošlog mjeseca pri uvozu hrvatskih mandarina u Srbiju na njima otkriven zabranjeni pesticid, u dolini Neretve ogorčeni zbog pada potražnje i cijena, poručuju da njihove mandarine nisu otrovne. To nije djelo 99,9% Neretvana. Možda je tu neko od ovih uzgajivača koji imaju manje količine. Uhićeni u aferi o pronevjeri europskog novca na Geodetskom fakultetu čekaju odluku o istražnom zatvoru. Ministrica kulture spetljala se objašnjavajući zašto je tom fakultetu dodijelila 19 milijuna kuna. Ministrica je na neki način branila ljude koji su jučer uhićeni. Vlada predložila proračun za iduću godinu, prihodi 28,5 milijardi eura, rashodi 32,6 milijardi, proračunski deficit ispod 3%. Žestoke borbe izraelske vojske i Hamasa kod bolnice u gradu Gazi. Deseci tisuća Palestinaca i dalje bježe na jug pojasa. Nakon višednevne panike, pa i histerije na društvenim mrežama i u medijima, u priči o potencijalno otrovnim sokovima i vodama došao je nalaz kriminalističke istrage. Samo je bočica gazirane vode u kafiću u Rijeci, od koje je stradao mladić, koji je još uvijek u bolnici, bila kontaminirana, najvjerojatnije nekim deterđentom. U svim ostalim sumnjivim bocama nije pronađeno ništa što bi moglo narušiti zdravlje građana. Detaljnije Tina Kosor-Giljević. I u čaši i u bočici gazirane vode remekele s okusom borovnice i nara koju je popio mladić u Rijeci utvrđen je isti kemijski sastav. Radi se o jako lužnatoj vodenoj otopini pH većeg od 13. Rezultati su to vještačenja centra Ivan Vučetić koje je predstavio ministar zdravstva. Temeljem utvrđenog kemijskog sastava može se zaključiti da se radi o nekakvom sredstvu za pranje ili odmašćivanje. Stoga vjerujemo u ovom trenutku, kao što sam i rekao, da je riječ o izoliranom slučaju gdje je bolesnik koji se nalazi u Rijeci, za kojeg znamo od prvog trenutka da je najozbiljnije bolestan i jedini koji je oštećen u ovom događaju. Kako je do toga došlo, teško je reći, dodaje ministar. Odgovor na to trebala bi dati policijska istraga. Možemo pretpostaviti da se radilo o grešci, kakve su se i ranije događale kada ljudi ne paze u što stavljaju različite agresivne medije, pa kasnije misle, s obzirom da se to nalazi u boci od nekakvog pića, da je doista piće, a u stvari je nešto drugo. Forenzika je također pokazala da u boci Coca-Cola koju je student PMF-a uzeo iz automata nije bilo ničeg spornog. Ipak 45 ljudi javilo se na pregledu hrvatske bolnice, ali samo je četvero imalo određene promjene na sluznici koje mogu i ne moraju biti u vezi s uzimanjem lužnate tvari. Tako je i splitska bolnica zaprimila ukupno 6 pacijenata koji su se požalili na pečenje nakon konzumacije gaziranih pića. Svi do sad obrađeni pacijenti su u dobrom općem stanju, pregledani detaljno specijalistički i nakon obrade pušteni svojoj kući. Od tih pacijenata samo jedan pacijent ima minimalne promjene u usnoj šupljini, a svi drugi pacijenti, njihov je objektivni klinički specijalistički pregled bio u granicama normale.
i Državni inspektorat dobio je nove rezultate od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Da, to su uzorci koji su uzorkovani u kafiću gdje se dogodio incident. Dakle, kažem, najprije nam je došlo 16 bočica tog istovjetnog pića koje je originalno zapakirano, dakle ne ta boca koja je inkriminirana. I još je u sljedeći dan ujutro došle su još dvije boce drugog lota, druge serije. I imamo uzorke iz Zagreba, Coca-Cola sa PMF-a i Coca-Cola iz Špara. Dakle, ti su uzorci završeni. Ti uzorci ne pokazuju nikakva odstupanja od standardnih i normalnih vrijednosti i u njima se sigurno ne nalazi ništa što bi moglo uzrokovati ovakve ozljede. Ni ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo ne zna odgovor na pitanje što se moglo dogoditi u riječkom slučaju, ali ne isključuje ni mogućnost sabotaže. Ohrabreno ovakvim nalazima reagirala je i Coca-Cola ponovno pisanim priopćenjem. Poslujemo prema najvišim standardima kvalitete i zdravstvene ispravnosti, a ove neovisne analize potvrđuju i rezultate naše interne istrage koja je pokazala kako nema nikakvih neusklađenosti ili odstupanja od najviših standarda u proizvodnji bilo kojeg od naših proizvoda. U vezi s jednom bočicom Remer Kelle Emotion Blueberry Pomegranate 330 ml povezanom sa slučajem, kriminalistička analiza je u tijeku. Bočice iz navedene serije se privremeno povlače s tržišta u interesu javnog zdravlja. A kako će afera utjecati na kompaniju i cijelo tržište gaziranih pića u Hrvatskoj, još ne može procijeniti ni ministar gospodarstva. Teško možemo govoriti sada o potresu na tržištu jer ne znamo što će se dalje događati. Kao što sam rekao, tek nakon što se oglase mjerodavne institucije moćemo govoriti o eventualnim posljedicama ovoga što se dogodi. U Državnom inspektoratu poručuju kako je inspekcijski postupak još uvijek u tijeku i da se još uvijek provode analize. Iako je prema svemu što se do sada zna riječ o pojedinačnom slučaju trovanja u kafiću u Rijeci, poruka zdravstvenih autoriteta još uvijek je: pijte vodu iz slavine, ona je najzdravija. Tina Kosor Giljević, N1 Zagreb. Nakon što je prije 3 tjedna na hrvatskim mandarinama koje su uvezene u Srbiju otkriven zabranjeni insekticid, te je cijela pošiljka uništena, pala je cijena i potražnja za neretvanskim mandarinama. Tamošnji proizvođači su ogorčeni, tvrde da je riječ o pojedinačnom slučaju, te da njihove mandarine nisu otrovne. Iz Opuzena Vesela Šegvić-Kordić. Berba mandarina u dolini Neretve u punom je jeku. Kada beru brze i iskusne ruke, kutije se brzo popune. Berbu je poremetila kiša, ali urod nije, kažu nam ove iskusne beračice. Ma ide super, kad je fino vrijeme, bere se, kad je kiša, doma smo, ne beremo. Teško, ali mi se malo šalimo, malo smijemo i tako. I tako vam vrijeme prođe? Da. Teško je i proizvođačima. Iako će berba biti dobra, plasman mandarina slabi. Prvo zbog male otkupne cijene, ali i vijesti da je u hrvatskim mandarinama pronađen pesticid opasan po zdravlje. Klorpirifos potvrđen je kod jednog proizvođača mandarina. Na domaćem tržištu nema sporne pošiljke. One koje su bile sporne, a koje su povučene sa slovenske i sa srbijanske granice, za njih je naređeno uništenje jer predstavljaju opasnost za ljudsko zdravlje. Neretvanski su voćari ogorčeni negativnim publicitetom njihovih mandarina. Vijest o nedozvoljenom pesticidu brzo se proširila. Ljudi se boje kupovati mandarine, pa prodavači snižavaju cijene. A sve to kažu zbog pojedinca koji se ne pridržava pravila. Nije isključeno da neko ovo potencira na ovaj način, da naše te mandarine budu proglašene kao nešto što ne valja. Moramo biti 100% sigurni, mi proizvođači znamo šta beremo, šta šaljemo na tržište. Neven je jedan od 100-tinjak certificiranih OPG-ovaca, što znači da se kod njih kontrolira ama baš sve, od zemlje do lišća i plodova, i to tijekom cijele godine. Taj propust mali, ako se dogodija, a najvjerojatnije se dogodija kad se nešto o tome piše, to nije djelo 99,9% Neretvana, možda je tu neko od ovih uzgajivača koji imaju manje količine. Za vrijeme berbe pune se i kamioni, a mandarine odvoze dalje u opticaj. Ovo sada vozimo tu na otkupni centar u Jasensku. I nakon toga mandarine idu u prodaju? Mandarina ide tamo u njih na kalibražu i oni to dalje rješavaju, prodavaju nakon toga. A neretvani proizvođači nadaju se da jedan neodgovoran pojedinac neće koštati sve. A nadamo se da neće. Pa mislim da neće, da nema tih pesticida.
A protiv onoga u kojoj su bili, sanitarna inspekcija poduzima upravne i prekršajne mjere zbog stavljanja na tržište zdravstveno neispravne hrane. Vesela Šegvić-Kordić, N1 Opuzen. Nakon uhićenja čak 29 osoba povezanih s malverzacijama na Geodetskom fakultetu, iz Ureda Europskog javnog tužitelja objavljeno je kako istražuju posao koje je Ministarstvo kulture, kojem je na čelu Nina Obuljen-Koržinek, povjerilo upravo tom fakultetu. Ministrica se jučer opravdavala da je posao vrijedan 2,5 milijuna eura, dan bez natječaja zbog hitnosti, jer je bilo bolje da to obavi javna ustanova. Rekla je da je sve plaćeno iz državnog proračuna. No ispostavilo se da je posao plaćen ipak europskim novcem, da su sve obavile privatne tvrtke, a tužitelji sumnjaju da je izvučeno više od 500 000 eura. Je li dio europskog novca namijenjen za snimanje i 3D skeniranje zgrada oštećenih od potresa otišao u nečije džepove, istražuje Ured europskog javnog tužitelja. Sve je rađeno sukladno zakonu, sukladno pravilima, za sve postoji dokumentacija i sve je dostupno na serverima Ministarstva kulture i u pisanim izvještajima. Tako je cijeli slučaj objasnila ministrica koja je postao Geodetskom fakultetu, čiji je tadašnji dekan uhićen u najnovijoj akciji, dala bez natječaja. Mislim da će se svi složiti da je u tom trenutku logično i jedino prirodno obratiti se javnoj instituciji koja ima i stručnjake i opremu, a ne ulaziti u dogovore sa nekim privatnim tvrtkama. Osim što se ispostavilo da Geodetski fakultet posao nije obavio samostalno, nego su ipak angažirali privatne tvrtke kao podizvođače. Obuljen-Koržinek tvrdi da o tome ne zna ništa. Na sjednicu vlade danas nije stigla, pa ju je morao braniti kolega. Geodetski fakultet je na traženje Ministarstva kulture obavilo sve te radnje, dakle ono što je traženo i ono što je ugovoru, tako da ja tu ne vidim zapravo problem, ali kažem, nadležna tijela trebalo to sve utvrditi. Kako doznajemo, istražitelji sumnjaju da su neki poslovi plaćeni nekoliko puta, dok su se u drugima ispostavljali računi za poslove koji nikad nisu bili obavljeni. Sve je sumnja se služilo kao paravan za izvlačenje novca. Mi imamo ministricu kulture i medija koja je jučer izašla pred novinare u Saboru, tamo im malo držala i nekakva predavanja i na kraju ustvrdila da je ona prvo poklonila vjeru i poklanja i stoji čvrsto iza svojih suradnika u ministarstvu, a s druge strane ministrica je na neki način branila ljude koji su jučer uhićeni. Ja ne znam je li kako... time branila i sebe? Ona je potpisala 3 odluke kojima se isplaćuje 19,1 milijun kuna. Ja bih rekla da je. Cijelu je priču istraživala i otkrila novinarka Telegrama Dora Kršul, koji je ministrica optužila za maliciozna pitanja i konstruiranje teza koje nisu istinite. Kršul navodi da ministarstvo i fakultet u sporazumu koji su potpisali nisu naveli konkretne detalje, ni cijenu radova, ni broj objekata. A cijene, o čemu smo isto tako jučer pisali, što je jako važno reći, su jednostavno višestruko veće od tržišnih cijena koje bi, dakle, odradile tvrtke koje privatno rade i koje bi istu kvadraturu, odnosno isti objekt na tržištu zapravo skenirale. Obuljen-Koržinek tek je jedna od 3 ministara iz originalne Plenkovićeve postave. I ovo je prvi put da se njeno ime veže uz neku aferu, iako u ovom trenutku nije i sama dio istrage europskih tužitelja. I mislim da će tu ključno pitanje zapravo biti pitanje izvještavanja. Da ako je Geodetski fakultet izvijestio prema ministrici da su odradili 4 puta manje nego što su trebali za te novce, a novce nisu vratili, pa onda ih i mi nismo vratili u Fond solidarnosti, i ako je eventualno izvješteno prema Fondu solidarnosti drugačije da posao odrađen u punini, e tada postoji ozbiljan problem. Europa zaista velikodušno, recimo pod navodnicima, je spremna pomoći i spremna je dati, ali jednako tako ona će odraditi i posao od početka do kraja. Neće stati predmeti u nekim ladicama pa da se nešto ne zna, pa nekakvi kolegi odraditi. Odradit će se posao do kraja. Odradit će ga europski tužitelji bez sumnje, kao i svaki put do sad kad je riječ o trošenju novca iz europskih fondova. Za svaki potrošeni cent mora postojati objašnjenje i papir koji to potvrđuje. Ministrica je rekla da je sve što su imali predano uredu. Jelena Bokun, N1 Zagreb.
Osumnjičeni se nalaze pred sucem istrage na Županijskom sudu u Zagrebu, a tamo je naša novinarka i novinarka portala n1info.hr Ana Rajić. Ana, kad ćemo saznati ide li i tko od uhićenih u istražni zatvor? Evo, moram se okrenuti, u ovim trenucima se upravo donosi ta odluka jer je vijeće, odnosno sudac istrage koji je saslušao sve argumente obrane i optužbe, rekao da će baš sada donijeti odluku. Ono što smo ranije javljali jest da su predsuca istrage sa zahtjevom da ih se zadrži u istražnom zatvoru izvedeni Almin Đapo, dosadašnji dekan Geodetskog fakulteta, profesor Boško, njegov prvi suradnik, ja se ispričavam, i još dvoje njihovih suradnika za koje se sumnja da bi mogli ponoviti kazneno djelo zato što još uvijek rade na fakultetu i ovi projekti nisu gotovi. To je bio upravo glavni argument europskim istražiteljima da zatraže njihovo zadržavanje u istražnom zatvoru zato što, kako kažu, dakle, projekti još uvijek traju, još nisu poslana izvješća, prema tome postoji opasnost da bi oni mogli ponoviti kazneno djelo. Ono što je obrana rekla kao argument, protuargument tome i zbog čega traži da ih se upravo pusti na slobodu, jest to da ako se ovi projekti ne završe i ako sva izvješća ne budu podnijeta, Hrvatska bi mogla ostati bez milijunskih iznosa. Neslužbeno također doznajemo da, iako je ročište bilo zatvoreno za javnost, bilo je spominjanja i same ministrice kulture. S obzirom da, kako nam je i Dora rekla danas tijekom dana, novinarka, dakle, Telegrama, koja je sve otkrila, da je upravo ona potpisivala isplate prema Geodetskom fakultetu i tijekom ovog ročišta moglo se čuti pa zašto ministrica danas nije ovdje. Naravno, svi osumnjičeni, kao što smo čuli, negiraju krivnju, kažu da je sve što je fakturirano zapravo i odrađeno. Oni kažu da je, dakle, bilo u onom žurnom trenutku nakon potresa bilo nužno naći kvalitetne ljude, bilo nužno naći kvalitetnu opremu. Tada je, sjećamo se svi, bila i korona, pa kažu nismo mogli naći ljude iz primjerice Varaždina ili primjerice ljude iz Splita, već smo tražili ljude iz Zagreba. Ono što pak europski istražitelji tvrde jest da su našli upravo ljude koji su njima bliski, dakle, tvrtke s kojima su i ranije surađivali ili pak njihove vlastite privatne tvrtke u kojima su bili prikriveni vlasnici. Novac koji su izvukli, kako se sumnja, završio je u njihovim privatnim nekretninama, iako, kako su rekli na ročištu na ispitivanju ovdje na sudu, zapravo na svojim računima nemaju novaca. Prema tome, može se očekivati da će njihova imovina biti blokirana u nastavku postupka, a za nekoliko minuta doznaćemo da li im je sudac istrage odredio istražni zatvor i po kojoj osnovi, dakle, zbog opasnosti utjecaja na svjedoke ili zbog tog famoznog ponavljanja kaznenog djela u projektima. Hvala ti, Ana. Uključit ćemo se kad budu izjave uživo. Bila je ovo ispred Županijskog suda u Zagrebu novinarka našeg portala N1 Info, Ana Rajić. Vlada je na današnjoj sjednici predstavila prijedlog proračuna za iduću godinu te projekcije za 25. i 26. U studiju pozdravljam kolegu Iliju Radića. Što je Vlada najavila? Kako će trošiti, a kako prihodovati iduće godine? Povećat će se i prihodi i rashodi, ali ono što je bitno, plan je u iduće tri godine imati uravnotežen proračun. Prema prijedlogu proračuna za 2024. godinu planirani prihodi iznosit će 28,5 milijardi eura, što je povećanje od 3% u odnosu na ovu godinu. Rashodi se povećavaju još više, dakle 32 milijarde i 600 milijuna eura, što je povećanje od 11,2%. To sve skupa kad izračunamo daje nam deficit od 1,9%, što je ispod referentne granice eurozone od 3%. Ovaj proračun je uravnotežen, ambiciozan i razvojan, opisuje ga premijer Andrej Plenković. Ovaj proračun je socijalno osjetljiv i održava temeljno načelo društvene solidarnosti. Nastavlja biti uporište za provedbu paketa pomoći građanima i gospodarstvu, ali nastavlja biti uporište za povećanje plaća. Podsjećam da će uskoro na Vladi biti upućen u drugo čitanje Zakon o plaćama u javnim i državnim službama.
On predstavlja uporište i za isplate hrvatskih umirovljenicima, za druga socijalna davanja, za položaj najranjivijih skupina u hrvatskom društvu, uključuje inkluzivni dodatak, uključuje doplatak za djecu, sve ono što ćemo donijeti kroz odluke, odnosno usvajanje zakona u Hrvatskom saboru, a isto tako i daljnja porezna rasterećenja za rast plaća. Ovaj proračun je također i održiv. On uvažava činjenicu da je Hrvatska sada već skoro godinu dana članica europodručja, da odgovorno upravlja javnim financijama, da stvara poticajno poslovno okruženje te podiže ulagačku privlačnost Hrvatske. Vladin cilj je u iduće tri godine trajno smanjenje javnog duga i održavanje deficita ispod 3%. Proračunski manjak od 1,9% u idućoj godini, u iduće dvije godine će se postepeno smanjivati i ostati ispod tih željenih 3%. Također možemo vidjeti da je i BDP planiran u rastu, dakle nakon što smo ove godine imali rast od 2,8%, iduće godine bi trebao ostati isti, a onda očekujemo da će mrvicu blaže rasti, ali opet će biti rast, dakle vlada ne vidi nikakvu recesiju ili pad brutodruštvenog proizvoda. Nakon što je u ovoj godini javni dug najniži od Plenkovićevog mandata od 60,7%, očekuje se njegovo daljnje smanjivanje i idućih godina, dakle očekujemo da će 2024. on biti ispod 60% udjela u BDP-u, u iduće dvije godine još ispod do 2026. kada bi trebao biti 55%. Danas je ministar financija bio bolestan, dakle Marko Primorac ima temperaturu i nije predstavio ovaj proračun u vladi, ali ga je predstavila glavna državna rizničarka. 2024. godinu prema sadašnjim projekcijama prihoda i rashoda obilježit će nešto veći deficit, međutim on je na općoj državi na 1,9%, dakle ispod, daleko ispod ove referentne razine, i naravno evo sa nastavkom aktivnosti u investicije, u reformske mjere, 25. godina ponovno vodi nas prema toj jednoj daljnoj boljoj slici rezultata opće države. A evo kako vlada planira svoja sredstva trošiti. Najviše rashoda ide na mirovine, 8,4 milijarde eura. Također 3,2 milijarde idu na gospodarstvo, 2,5 milijarde idu na zdravstvo. Sasvim je očito kada pogledamo ovu raspodjelu, ako fondu za mirovine dodamo školstvo, ako mu dodamo socijalnu skrb i sve ostalo što spada u resor ministra Piletića, sasvim je očito da je on proračunski dobitnik. Ali isto tako ni ministar Beroš nije nezadovoljan. Pokazao je izuzetnu zahvalnost. I sa 9,1 milijardu eura koliko je sada plan državnog proračuna, rastemo na 10,4 milijarde eura u planu proračuna za 2024. godinu. Tu očekujemo, s obzirom na još uvijek prisutnu i stopu inflacije, ali i na predviđeno, dakle, povećanje plaća, da će i buduće usklađivanje također biti značajnije. Ja se smatram velikim dobitnikom i mogu samo iskazati zahvalnost Ministarstvu financija, glavnoj državnoj rizničarki i ministru financija Primorcu na tome što uvažava situaciju u hrvatskom zdravstvenom sustavu, što su svjesni da ta ulaganja direktno utiču na kvalitetu zdravstvene zaštite koju pružamo našim građanima, i stoga mogu reći da se smatram ne najvećim pobjednikom, ali jednim od većih pobjednika ovogodišnjeg proračuna. Financijski pokazatelj koji smo uslijed poskupljenja proteklih godina najviše gledali, inflacija, trebala bi se prema planovima u iduće tri godine stabilizirati. Soko 8% koliko se očekuje da će biti zaključena u 2023. godini, u idućoj godini očekujemo inflaciju od 3,1%, nakon toga u 2025. 2,4%, da bi onda 2026. godine dosegli ciljanih 2,2%. Prijedlog proračuna komentirali su u Saboru danas i saborski zastupnici.
što će se sada prije izbora u izbornoj kampanji malo odriješiti kesa koja je napunjena preko leđa hrvatskih građana s obzirom na inflaciju za koju je odgovoran upravo Plenković, koju sam ja nazvao euroflacijom, jer smo euro uveli u najgore mogućem trenutku. I sada od tog punog proračuna kojeg su napunili građani, sad će se to raspodjeljivati. I snažni zaokret u smislu investicija, ali da je trebao i jači zaokret u smislu investiranja u visinu plaća. I sad ću reći zašto. Dakle, smatram da u narednih nekoliko godina politika plaća, ključna politika koju treba imati svaka vlada kogo će biti dakle, na tom mjestu, iz razloga što sad to više nije samo pitanje kvalitete života, to je zaista pitanje opstanka i ostanka u Republici Hrvatskoj. Čuli smo oporbu, proračun je predizborni, ali nije dovoljan. Sigurno će biti i kreativnije zamjerke kada proračun napokon stigne u Sabor. A sigurno će i vlada prema običaju odbijati sve ili gotovo sve oporbene amandmane. Hvala ti, Ilija. Grčki mediji javljaju da uhićen jedan grčki navijač AEK-a te da se ispituje njegova umješanost u ubojstvo Mihalisa Kacurisa u kolovozu. Mediji javljaju da je informacija o uhićenju stigla od osobe koja se nalazi visoko u Grčkom ministarstvu javnog reda. Prenosi informaciju o tome da je identificiran DNK vlasnika noža koji je pronađen na mjestu ubojstva Kacurisa, koji je policiji poznat i iz ranijih slučajeva. On se navodno vidi na snimkama iz noći u kojoj je ubijen Kacuris, kako trči pored njega, a policijski izvor ističu da je bio naoružan nožem. Podsjetimo, nakon što je 7. kolovoza Kacuris ubijen u neredima uoči kvalifikacijske utakmice za Ligu prvaka, u Grčkoj su uhićena 102 navijača zagrebačkog Dinama koji u zatvorima čekaju završetak istrage. A predstavnici obitelji navijača Dinama, već 3 mjeseca pritvorenih u grčkim zatvorima nakon nereda u Ateni, kritizirali su premijera Plenkovića jer im ne odgovara na upite, niti ih prima na sastanak. Pitali su ga i što je mislio kad je nedavno rekao da će uskoro stići dobre vijesti. Oni premijeru zamjeraju što ne odgovara na njihove upite, niti ih prima na sastanak na kojem bi mogli razgovarati o tome što hrvatska vlast, ne miješajući se u neovisnost grčke sudbene vlasti, može učiniti za svoje državljane. Nama trenutno ostaje tek povjerenje u odvjetnički tim u Grčkoj, te nada i pouzdanje da nitko neće odgovarati za nešto za što nije odgovoran ni kriv, kao što se dogodilo pokojnom kapitanu Laptalu. Naši dečki nisu ni ubojice, ni članovi organiziranog kriminalnog udruženja, što im se vidimo sad stavlja na teret bez dokaza. Zato želimo znati na temelju čega premijer, nakon razgovora s grčkim kolegama, šalje izjave optimizma o sudbini naših najmilijih. Premijer nije ni danas primio obitelj uhićenih navijača na sastanak, no odgovorio im je na otvorenoj sjednici vlade. I kao što sam rekao prije nekoliko dana, taj uskoro je značio uskoro, a to znači da su u tijeku određene aktivnosti na grčkoj strani koje će rezultirati, po mom dubokom uvjerenju, s obzirom na sadržaj naših razgovora, pozitivnim ishodom za hrvatske državljane. Tako da bih molio za strpljenje, prije svega roditelje i sve koji o tome brinu. Hrvatska država uvijek brine o našim državljanima u bilo kakvoj teškoj situaciji. Članovi kluba zastupnika Samostalne demokratske srpske stranke reagirali su na prozivanja iz Domovinskog pokreta na saborskom aktualnom prijepodnevu da su teroristi. Istaknuli su da je riječ o opasnom govoru mržnje te da je njihova stranka posvećena miru od početka i svog osnivanja. Predsjednik stranke Milorad Pupovac pokazao je nekoliko dokumenata iz ureda predsjednika Republike iz 1997. godine. U jednom predsjednika SDSS-a Vojislava Stanimirovića i Jovana Bamburača tadašnji predsjednik države Franjo Tuđman u okviru svoje kvote imenuje za zastupnike u Županijskom domu, a drugom odlukom Stanimirovića imenuje zamjenikom Nacionalnog odbora za uspostavu povjerenja i normalizaciju života na ratom stradalim područjima. Ovo ovdje je povelja zahvalnosti stranci SDSS za osobi doprinos u provođenju mirne misije prijelazne uprave Ujedinjenih naroda u istočnoj Slavoniji, Baranji i zapadnom Srijemu, te za uspješno okončanje mirne reintegracije hrvatskog Podunavlja u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske.
Dakle, ova stranka ne puni godinu dana od svojeg osnivanja dobiva povelju predsjednika Republike na svečanosti završetka mirne reintegracije. Ovo je jedna fotografija u kojoj se vidi svečani moment u kojem je i predsjednik Republike, šef njegovog kabineta, zamjenica šefa njegovog kabineta i dr. Vojislav Stanimirović, predsjednik stranke. SDSS kao stranka osnovan je početkom 1997. godine. Desnica u Saboru opet je zazivala vojsku na granicama zbog migranata. S druge strane i ministar Božinović i lijeva oporba ponavljaju kako migranti nisu prijetnja Hrvatskoj. Na pitanje što bi konkretno vojska radila na granici, Mostovci su imali neočekivane ideje. Više detalja donosi Ivana Tomić. Nema straha od migranata, poruka je ministra unutarnjih poslova u Saboru u kojem se raspravljalo o migracijama. Hrvatska nije izložena masovnom i nekontroliranom priljevu migranata, koliko god se neki trudili to prikazati na taj način. I nema žice, niti vojske na granicama, no taj stav ne zadovoljava saborsku desnicu. Predsjednik vlade Andrej Plenković i dalje ne pušta ogradu na Markovom trgu, podigao je čvrstu željeznu ogradu da sebe zaštiti od onih od kojih on misli da treba biti zaštićen, a onda s druge strane dopušta da ilegalni migranti obilaze dvorišta naših civila, građana, da im lupaju o vrata. Osim vojske, suverenisti bi stavili i ogradu prema Bosni i Hercegovini te Srbiji, a muče ih i razlozi zbog kojih ljudi bježe iz svojih matičnih zemalja. Ja jučer idem prema Zagrebu, na autocesti, između Broda i Okučana, na zaostalom traku 4 migranta. Stanem i pitam im odakle su. Dečki 22-23 godine, naravno sve muški, niti jedne žene nema djece. Iz Turske, je li u Turskoj rat? Oni su ušli kod Lipovca. Volio bih to vidjeti kad vi, oni hodaju, vi stanete u zaustavni trak. Dobar dan, dobar dan, i onda oni vama tumače otkud su došli. Ljevica ovu temu smatra dijelom kampanje straha. Tužno je zapravo slušati kako se ovdje iz Hrvatskog sabora podrivaju strahovi naših građana i to čisto u svrhu političke propagande uoči izbora. Da su ljudi koji čuvaju našu granicu potplaćeni, apsolutno. A zazivanje vojsku na granice tim ljudima govori da neko u njih ne vjeruje, da oni svoj posao ne rade kako treba. Jer ako nam vojska izađe na granicu, što to znači? Koje su implikacije? Što će vojska raditi? Pucat po ljudima? Odgovor na ovo pitanje dao je Mostov zastupnik koji zastupa stav da vojska mora biti na kritičnim graničnim točkama. Što bi vojska konkretno radila na granici? Pa ja mislim da bi tog ilegalnog migranta, pogotovo ako je naoružan, koji dakle u startu čini kazneno djelo ilegalnog prelaska državne granice, da bi ga trebala pogladiti po glavi, skuhati mu čaj i ispuniti mu glazbenu želju. Taj scenarij u Hrvatskoj sigurno nećemo gledati posve jasno, a ministar Božinović izvijestio je i o nekim brojkama u vezi migracija. Ove godine je na područje Europske unije nezakonito ušlo oko 1 milijun migranata. A hrvatska policija u prvih 10 mjeseci evidentirala je 62.452 nezakonita ulaska migranata, što je za oko 70% više nego u istom razdoblju prošle godine. Svega 3% od onih koji su tražili azil ostalo je u Hrvatskoj. Ivana Tomić, N1, Zagreb. Izraelska vojska nastavlja ofenzivu u pojasu Gaze, a žestoke borbe vode se na sjeveru. BBC javlja da se velika bitka izraelske vojske i militanata Hamasa vodi u neposrednoj blizini bolnice Al-Quds u gradu Gazi. Tisuće civila koristile su dvorište bolnice kao sklonište. Nije poznato koliko ih je još tamo ostalo. Izraelska vojska optužuje Hamas da koristi bolnice u Gazi kao štit za svoje tunele i borce.
Izraelska vojska navodi da je uništila najmanje 130 Hamasovih tunela u Gazi od početka rata. No kako izvještava CNN-ov reporter Jeremy Diamond, tuneli su i dalje ogroman rizik za izraelske postrojbe u urbanim bitkama u gradu Gazi. An Israeli armored vehicle advances through the Al-Shati refugee camp. But an ambush awaits. Moments earlier, the same video shows a Hamas fighter armed with a rocket-propelled grenade, moving slowly from behind the rubble. These are Hamas propaganda videos from the perspective of its fighters, showing Hamas militants peering around buildings and through the rubble before striking armored vehicles. CNN has geolocated several videos released in recent days to northern Gaza, in Beit Hanun, Atatra, and the Shati refugee camp, indicating Hamas is likely still mounting attacks in areas Israeli forces entered over a week ago. The videos provide a limited window into the group's guerrilla tactics and the threats Israeli forces face as they move deeper into Gaza. As we're moving in, we're fighting more and more close combat, urban combat type engagement. The Israeli military says its forces have encircled and are now operating in the heart of Gaza City, where they face the dangers of dense urban combat and a vast network of tunnels Hamas fighters are using to sneak up on Israeli forces. The nature of urban warfare is that, you know, they go down a tunnel and come up somewhere else. And that is exactly why we're moving slowly. We're not advancing, we're not rushing into this. We're taking strategic positions. Israeli forces say they've destroyed 130 Hamas tunnel shafts like this one since launching their ground offensive. We're just scratching the surface of that. But many more still remain. Jeremy Diamond, CNN, Tel Aviv. Dok se u sjevernom dijelu pojasa i u samom gradu Gazi nastavljaju borbe izraelske vojske i militanata Hamasa, stanovnici tog područja i dalje bježe prema jugu. Pokušavaju utočište pronaći u južnom dijelu uskog pojasa, za koji Izraelci tvrde da nije vojna meta. Velike skupine ljudi, uključujući dosta djece, snimljene su na glavnoj autocesti u Gazi Sala Adin, cesti koja povezuje sjever i jug. Izrael navodi da je samo jučer tom rutom prema jugu prošlo 50.000 stanovnika. Veliki broj iseljenih građana Gaze već se nalazi u pretrpanim školama, bolnicama i skloništima na jugu Gaze. Tisuće su ipak i dalje ostale na sjeveru, uključujući i glavnu bolnicu u gradu Gazi al-Shifa. Još jedan u nizu svjetskih čelnika koji poziva na humanitarni prekid vatre je i predsjednik Francuske. Macron je apel uputio s međunarodne konferencije o pomoći civilima u Gazi koja se održava u Parizu. Aujourd'hui la situation est grave et se dégrade chaque jour davantage. Dans l'immédiat, c'est à la protection des civils qu'il nous faut travailler. Il faut pour cela une pause humanitaire très rapide et il nous faut œuvrer à un cessez-le-feu. Celui-ci doit pouvoir devenir possible. Kao što smo javljali u Dnevniku, završeno je ročište uhićenima u aferi na Geodetskom fakultetu. Evo izjave nakon ročišta. Dakle, sudac istrage Županijskog suda u Zagrebu prihvatio je prijedlog Ureda Europskog javnog tužitelja i odredio istražni zatvor protiv prvog okrivljenog, drugog okrivljenog i protiv četvrtog okrivljenog zbog postojanja osnovane sumnje u počinjenje kaznenih djela zlouporabe položaja ovlasti, subvencijske prevare, pranja novca i pomaganju navedenim kaznenim djelima, a zbog istražno-zatvorske osnove od opasnosti, od utjecaja na svjedoke koje je potrebno ispitati tijekom istrage. Ovaj ured predlagao je također protiv imenovanih okrivljenika i određivanje istražnog zatvora zbog bojazni od ponavljanja kaznenog djela. Međutim, u tom dijelu sud nije prihvatio našu argumentaciju. Naravno, mi smatramo da je naš prijedlog bio osnovan u tom dijelu i u tom dijelu ćemo svakako ulagat žalbu. Što se tiče prijedloga koji se odnosio na peto okrivljenu Vesnu Šeketu, taj prijedlog ureda, dakle sud je utvrdio kako postoje istražno-zatvorski razlozi i u odnosu na nju, međutim smatra kako se
opasnost od utjecaja na svjedoke koja je bila predlagana može otkloniti, odnosno da se može ispuniti primjenom blaže mjere. Koliko smo shvatili iz argumentacije suda, razlog za odbijanje primjene mjere najstrože procesne prisile sastoji se u njenom zdravstvenom stanju. I u tom dijelu Ured Europskog javnog tužitelja će izjaviti žalbu po primitku odluke, naravno. Za 4 osobe. Tako je. Zabrana, dakle klasična mjera zabrana kontaktiranja svjedoka koji su predloženi, odnosno koji su navedeni u prijedlogu. I to bi bilo to. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Evo, čuli ste dakle izjavu nakon ročišta na Županijskom sudu u Zagrebu. Ukratko, Albin Đapo, Boško Pribičević te još jedna osoba idu u istražni zatvor na 30 dana zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke. Jedna osoba je zbog zdravstvenog stanja dobila zabranu kontaktiranja svjedoka, a europski delegirani tužitelj Krešimir Bačić najavio je žalbu jer sud osumnjičenima nije odredio istražni zatvor zbog opasnosti od ponavljanja kaznenog djela. Još nekoliko vijesti iz svijeta. Stotine građana prosvjedovalo je sinoć u Madridu ispred sjedišta socijalističke stranke zbog pregovora s katalonskim separatistima o zakonu o amnestiji svih uključenih u provedbu referenduma o neovisnosti Katalonije 2017. godine. A španjolski mediji jutros javljaju da su socijalisti postigli takav sporazum sa strankom Zajedno za Kataloniju, koje je na čelu bivši katalonski premijer u egzilu Carlos Puigdemont. Sanchez bi, zahvaljujući tome, trebao idući tjedan imati dovoljnu podršku u parlamentu kada se bude glasalo o formiranju nove španjolske vlade. Španjolska, koja trenutno predsjeda Europskom unijom, nastoji osnovati vladu nakon neizvjesnih izbora održanih u srpnju. U slučaju proglašenja amnestije bio bi obustavljen pravosudni progon protiv Puigdemona i on bi, kao jedan broj njegovih suradnika, mogao slobodno vratiti se u Španjolsku. Sanchez je ranije rekao da je zakon o amnestiji jedino moguće rješenje da Španjolska dobije vladu. Ne dobije li idući tjedan podršku u parlamentu, Španjolci će na nove izbore u siječnju. Bueno, pues manifestar el descontento que tengo yo personalmente y bueno, también el de mucha gente, pues ante lo que está queriendo hacer el presidente del gobierno, presidente en funciones, que básicamente lo que quiere hacer es vender España con una amnistía, que la gente cuando se dé cuenta de lo que es la amnistía, que no es un indulto, la amnistía va mucho más allá. Y lo que está haciendo es vender España por 7 votos para que él vuelva a obtener el poder. Nakon 118 dana štrajk hollywoodskih glumaca okončan je, te Hollywood može ponovo početi raditi punom parom. Sindikat SAG-AFTRA, koji ih zastupa, postigao dogovor s vodećim studijima, Walt Disneyem, Netflixom i drugim kompanijama. Trogodišnji ugovor, vrijedan više od $1 milijardu, podrazumijeva povećanje minimalne plaće, bolju zdravstvenu zaštitu, te zaštitu od nedozvoljenog korištenja fotografija koje generira umjetna inteligencija. Ovo je štrajk koji je potresao industriju zabave nakon što su scenaristi i izvođači počeli tražiti veće plaće u doba streaming servisa i zabrinutosti da bi ih mogli zamijeniti digitalni dvojnici koje generira umjetna inteligencija. Štrajk je na led stavio snimanje nekoliko potencijalnih filmskih blockbustera. Idemo sada čuti još jednu izjavu nakon održanog ročišta na Županijskom sudu u Zagrebu o uhićenjima zbog prijevara s europskim novcem na Fakultetu geodezije. Pa će, čim dobijemo odluku, naravno ćemo uložiti žalbu jer smatramo da nema nikakvog osnova za takvu mjeru koja je mogla biti i blažom mjerom ostvarena, ali sud ima svoju logiku, a mi ćemo probati žalbama dokazati da ta logika nije bila nužna. Srećom je odbijena prijedlog tužitelja za određivanje istražnog zatvora i zbog razloga ponavljanja kaznenog djela, jer je to bilo potpuno neargumentirano i vrlo površno, tek toliko da se povećaju pritvorski osnovi u predmetu u kojem smatramo da nije bilo nikakvog razloga da se dvojicu profesora zadrži u istražnom zatvoru za projekte koje su ostvareni. I zapravo nema nikakve štete za nikakav proračun
ni evropski, ni hrvatski državni, jer su svi projekti koji su planirani, za koja su sredstva odobrena prema priloženim troškovnicima i uložena za i utrošena za iste projekte koji su na kraju i dovršeni, zbog kojih je i produljen bio rok Hrvatskoj za korištenje sredstava koje su je bila odobrena zbog potresa i zbog poplava. Toliko, hvala. Bila ovo izjava odvjetnika branitelja uhićenih u slučaju pronevjere europskih novca na Geodetskom fakultetu u Zagrebu. A mi imamo još jednu medijsku vijest. United Media najavljuje pokretanje 5 licenciranih digitalnih izdanja renomiranog svjetskog biznis magazina Forbes od idućeg tjedna, od utorka 14. studenog. Novi portali bit će pokrenuti u Hrvatskoj, Sloveniji, Srbiji, Bosni i Hercegovini te Crnoj Gori. Prisutan u više od 70 zemalja, Forbes je sinonim za vrhunsko gospodarsko novinarstvo i izuzetno razumijevanje globalnog poslovnog okruženja. Čitatelji će imati priliku pratiti originalne Forbes sadržaje na svom jeziku, ali i ekskluzivne priče o ljudima iz regije koji iniciraju promjene, transformiraju poslovanje te ostvaruju značajan utjecaj u društvu. Stiže novi val obilne kiše, na snazi su upozorenja na vremenske neprilike, a za vikend kiša može prijeći i u snijeg. Detaljnije Taja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Nismo dugo odmarali od kiše, već vidimo na snazi novo upozorenje putem sustava MetoAlarm Državnog hidrometeorološkog zavoda koji upravo ističe tu lokalnu obilniju oborinu. I to tijekom sutrašnjeg dana u Gospićkoj regiji, Kninskoj, Riječkoj, ali i na širem splitskom području, dakle i na području Dalmacije, može isto tako biti izraženijih pljuskova popraćenih jakom grmljavinom. Probleme će stvarati jak, vrlo jak vjetar južnog smjera. Na moru su sutra lokalno moguće nevere. Za sve je kriv novi oblačni sustav koji nam stiže iz smjera sjeverozapada, dakle približava se našim krajevima, pa će se već noćas intenzivirati diljem zemlje, što kiša, što pljuskovi, puno češći i obilniji duž Jadrana i u područjima uz sam Jadran. Vidimo sutra u većem dijelu Hrvatske treba računati na tmurne prilike uz kišu, pljuskove. Što se vjetra tiče, bit će uglavnom slab do umjeren južnjak i jugoistočnjak, u goriju jugozapadnjak, na Jadranu vjetar južnog smjera koji će jačati već tijekom idućih sati. Sve će to naravno utjecati na temperature. Tijekom nadolazeće noći i jutra vrijednosti će biti od 5 do 8 u unutrašnjosti, na Jadranu od 11 do 15, a sutra od 9 do 13 na kontinentu, više na moru od 14 do 19. Pred nama je izraženija promjena vremena koja donosi ponovno lokalno obilniju kišu, što se u unutrašnjosti tiče osobito u Gorskoj Hrvatskoj. Sutra prema kraju dana, kako temperature budu padale, kiša bi osobito u višem gorju mogla prijeći i u snijeg. Drugi dio subote donosi razvedravanje, tako da će nedjelja svakako biti povoljnija. Slično vrijedi za obalu Jadrana i ovdje slijedi promjena uz dosta kiše, pa i pljuskova praćenih grmljavinom. Drugi dio vikenda i ovdje znatno povoljnija. Čini se da nas početkom novog tjedna očekuje nešto stabilnije prilike. Bilo je to sve u Dnevniku N1. U Newsnightu u 20 sati Ivan Hrstić sa svojim gostima analizira sve aspekte afere trovanja pićem, sigurnosne, zdravstvene i komunikacijske. Dakle, ostanite uz naš program, a pratite nas i na našem portalu N1 Info.hr. Hvala na pozornosti, doviđenja.